Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u još jedan kulturni kalendar. Donosimo vam presjek najzanimljivijih događanja u protekla dva tjedna. Ostanite s nama. A što su to Kaštela pripremili za svog Veljka Rogošića, pogledajmo u nastavku. U početku razmišljaš, moraš naći neku temu. Dokumentarni film Veljko od mora prikazuje sportski život plivačke ikone Veljka Rogošića, koji je maratonskim utrkama stekao status božanstva. Veljko Rogošić najveći je maratonac kojega je Hrvatska imala, a njegovi su sportski podvizi vrijedni divljenja. Još u mladosti bio je uspješan plivač koji se okitio srebrom i broncom na Mediteranskim igrama 1963. u Napulju, bio je sudionik i olimpijskih igara 1960. u Tokiju i 1964. u Rimu. No status božanstva u hrvatskom i svjetskom plivanju stekao je u kasnim fazama života kada se posvetio maratonskim rutama. Na prikazivanju filma bila je Veljkova žena Željka Rogošić, koja nije skrivala oduševljenje viđenim. A film je odličan. Mislim, uvijek nam je radost vidjeti ga, pogotovo kao da je živ, kao da među nama, uvijek nasmijan, hrabar. Tako ga uvijek doživljavamo. Uvijek mu je bila podrška. Da sam s njim, da sam blizu, već sam ga dovoljno poznavala za bilo kakvi savjet. Iako nisam neki stručnjak, ali uvijek poznavajući njega, znala sam šta mu u tom momentu ne treba. I tako, eto, to su sve sad uspomene. Volio je domovinu i bio njezin najveći promotor, a Kaštela su uvijek imala posebno mjesto u njegovom srcu. Tako je, to je normalno. Volio je svoje Kaštelane, oni su mu uvijek bili podrška. Kad bi se vraća sa svojih putovanja i podviga, svi su ga rado pozivali u društva i tako sve radosti. Eto. Scenarist i redatelj filma je Miro Branković, a priprema snimanja trajala je godinu dana. Dakle, trebalo jako puno kopati po arhivi, pronalaziti stare kadrove iz 70-ih, kraja 60-ih. Nakon toga samo snimanje je teklo vrlo glatko. Možda par mjeseci, evo recimo dvije godine od početka neke ideje do realizacije filma. Odlučio se na film jer je Veljko velikan hrvatskog sporta koji to zaslužuje. Pa zapravo ja još uvijek spadam u onu generaciju ljudi koji su se oduševljavali kad je Veljko uplivavao u Splitsku rivu i mnoge druge rive. Tako da zapravo jedna rečenica jedne naše kolegice koja je rekla, evo Veljko bi plivao i dalje, ali ga je spriječila riva, me zapravo ponukala da napravim nešto i vidio sam da nije o njemu puno rađeno, a on doista spada u velikane hrvatskog sporta. Pozivi na festivale već pristižu. I dosta je ljudi zainteresirano prije svega u krugu bivše države za kupovinu tog filma, jer je on bio legenda, ono, svjetski renome plivača, maratonca i žilavosti jednog Hrvata. Film pripada biografskom dokumentarnom filmu koji se naslanja na arhivu. Zapravo arhiva je ovdje neprocjenjiva i žalosno je zapravo da imamo više u arhivi kadrova i materijala iz 70. godina nego od prije 15-20 godina. Onako, jednostavno gubili smo, što je potpuno nepravedno, gubili smo osjećaj da je to toliko vrijedno i da zapravo te ljude treba snimati do kraja života. Evo. Rad na filmu o ovakvom čovjeku nudi iznimno zadovoljstvo. Pa, sama proizvodnja filma zapravo mene veseli i nema tu nešto što je zahtjevnije. Nešto je možda teže, oduzima puno vremena, ali radost rada na projektu takvog čovjeka je zapravo nešto što je neprocjenjivo. To vas puni energijom. Ono, evo. Miro ne planira odmarati i već ima na umu i filmove o drugim velikanima hrvatskog sporta. Pa imam ja neke ideje, recimo Dragutin Šurbek. Jeste čuli za njega? Nikad nije napravljen. Čovjek je osvojio 36 medalja na svjetskim europskim prvenstvima, jedan od najboljih stolnotenisača ikad. Dina Levačić. Zašto ne? Evo, ona nam je bila dio ovog filma
i mislim da je zavrijedila. Treba napraviti filmove o ljudima za života. Rogošić je 2006. godine preplivao Jadran u liniji od nevjerojatnih 225 km, a zahvaljujući tom uspjehu uvršten je u Guinnessovu knjigu rekorda. Dvije godine prije postao je prvi Hrvat koji je preplivao La Manche i najstarija je osoba kojoj je to pošlo za rukom. Ovi maratoni su dosta popularni u svijetu, međutim, pošto mi nemamo ni jednog maratona, u nas niko za njega i ne zna. Grad Solin nije zaboravio na Stepinca. Pogledajmo u nastavku izložbu karikatura. Izložbom karikatura Alojzije Stepinac u slici i riječi. Utjecaj komunističke promidžbe na stvaranje negativne slike o zagrebačkom nadbiskupu. Prikazane su karikature objavljivane u satiričnim časopisima Jež iz Beograda, Kerempuh iz Zagreba te Sarajevskom Dobrom pastiru. Otvorenje je popraćeno prigodnim predavanjem profesora Mladenka Domazeta o komunističkoj promidžbi protiv kardinala Stepinca, montiranom suđenju i Stepinčevom duhovnom razlučivanju komunističke ideologije. Također je prikazan i dokumentarni film o komunističkom progonu kardinala, u izvornom obliku iz tog doba o suđenju i krivici Stepinca i njegovih suradnika. Tema Stepinac je gotovo neiscrpna sama po sebi. Moj osvrt večerašnji ide u tri smjera, dakle, s jedne strane obrađuje propagandu koja je dakle u poratnom razdoblju, koja je gotovo dakle do suđenja neprestano, neprekidno ucrnjavala dakle nadbiskupa Stepinca. Nakon toga je pokus na montiranom suđenju, odnosno kako je Stepinac uhićen 18. rujna 1946. i doveden na glavnu raspravu 30. rujna 1946. Sudski proces je u stvari trajao do 11. listopada 1946. godine, kada je izrečena presuda. I na posljedku ovaj posljednji dio se odnosi na kako je nadbiskup Stepinac duhovno razlučivao komunističku ideologiju. Dakle, kao što je već poznato, on je nazivao, dakle, polazi od toga da je ona utjelovljena laž, u stvari da se neprestano služi lažima, i iz toga je proizlazio i taj odnos gdje on na posljedku 1957. godine napominje da im ne vjeruje, jer u stvari sve ono što na neki način u stvari stalno ukazuje na te zakulisne pozadinske radnje gdje je u stvari crkva, koliko je u isto vrijeme dakle bila izložena neprestalnim progonima, dakle sustavnim progonima. Dogradonačelnik Solina Ivica Rakušić ističe da je izložba izvrsna prilika da se probude uspomene na našeg blaženika. Koji je između dva užasna zla koja su oba nametnuta hrvatskom narodu bio i ostao moralna vertikala koja je zapravo bila vodilja hrvatskom narodu kako zapravo postupati u tom tragičnom vremenu za našu cijelu zemlju. Evo, danas se prije svega sjećamo njegove mučeničke, zapravo njegovog progona i smrti od strane komunizma, kojeg on toliko precizno zapravo detektirao, njegovu laž, njegovu zlu narav, i evo, na kraju, iako je praktički ubijen, zapravo je pobijedio komunizam, a Hrvatska, evo, 1991. godine, zahvaljujući hrvatskim braniteljima i prvom hrvatskom predsjedniku, izvojala svoju slobodu, i na taj način je zapravo evo, i to mučeništvo Alojzija Stepinca nekako okrunjeno. Alojzije Stepinac može biti uzor svim generacijama. Ono što je posebno važno istaknuti da se to i događa danas ovdje u Solinu, u gradu koji zapravo, gdje su vezani naši nacionalni počeci, identitet naš kršćanski, zapadnoevropski i nacionalni hrvatski, tako da evo, na poseban način mi je drago da je to danas ovdje. A ono što valja ovako kao jednu crticu istaknuti Alojziju Stepincu, mladi zagrebački svećenik, tada Alojzije Stepinac, je boravio na prostorima iz Splitsko-dalmatinske županije, ne samo i kao nadbiskup zagrebački, nego i kao zagrebački svećenik. Jednom prigodom sudjelovao je u blizini ovog
grada, dakle u općini Dicmo na polaganju kamena temeljca 1934. i vrlo brzo nakon toga postao i zagrebački nadbiskup, dakle evo, znači simbolika njegove povezanosti s našim prostorima, tako da evo, i na taj način smo povezani, bio je čovjek koji je, kako sam rekao, svojim životom svjedočio i utro put koje današnje generacije moraju i trebaju slijediti. Prigodom otvorenja Marija Šiško-Kuliš naglasila je da izložba pokazuje kakvim se sve lažima služio komunistički sustav da bi oklevetao i okaljao sveti lik blaženog Stepinca. Ova izložba nosimo je, pronosimo, svjedočimo lik i djelo našeg blaženika u Njemačkoj, Austriji, susjednoj Bosni i Hercegovini, ali točkasto je nosimo i po Hrvatskoj. Događanje obuhvaća tri dijela. Prije svega predavanje profesora sa Filozofskog fakulteta, redovitog profesora Mladenka Domazeta. Potom ćemo pogledati izvorni komunistički film o Alojziju Stepincu. To je film kojeg zaista trebaju pogledati i djeca i odrasli, jer nakon gledanja tog filma nitko više nije ista osoba. Potom ćemo otvoriti i izložbu. Riječ je o karikaturama, ali pod karikaturom uvijek podrazumijevamo jedan umjetnički doživljaj. Ovo je doživljaj zla, blaćenje našeg uzoritog blaženog kardinala Alojzija Stepinca, i to u tri časopisa. Riječ je o zagrebačkom Kerempuhu, o sarajevskom Dobrom pastiru i o beogradskom Ježu. Knjižnica Solin svojim aktivnostima i temama koje obrađuju privlače publiku svih uzrasta. A ravnatelj Ivan Peroš vjeruje da će se takav rad nastaviti i u budućnosti. Pa jako smo zadovoljni, to ja uvijek ponavljam, više nije vrijeme od korone, prošlo je to doba, ali uvijek govorim da čak i kad je bilo vrijeme korone, Solinjani su i čitali i dolazili u knjižnicu, mi im nekako nastavimo uvijek ponuditi kulturno-animacijska događanja da ih privučemo. Ovaj tjedan pred nama u petak imamo predstavu jednu, korizmenog karaktera, zove se Veronikin Rubac. Mislim da još ima nešto malo karata, tako ako ste zainteresirani, evo pozivam sve zainteresirane da nazovu knjižnicu, pogledaju ima li još koja slobodna karta, da pogledaju predstavu, pa će im to biti možda i razlog da dođu u teatrin i da pogledaju izložbu. Hvala. Hvala vam. Galerija Kula, mala, a simpatična. Pogledajmo u nastavku. Koristeći se tehnikama brikolaža, improvizacije i prenamjene, radovima se tematiziraju pojmovi umjetničkih ekologija, utopija i spekulativnih povijesti. Intervenirajući na predmetima zbuvljaka ili spašenim predmetima iz otpada, poput starih razglednica i arhivskih fotografija, radovi Marka Tadića daju oblik otvorenim, izmišljenim narativima usmjerenim na različite interpretacije. Često koristi dokumentarne fotografije za pozadinu, propitivanje sadašnjeg trenutka koji je lokalno obilježen postsocijalističkim i postsocijalnim stanjem, a koje je ubrzano devastiralo prostore socijalizacije i zajedničkog dobra u urbanom tkivu u korist beskompromisnog kapitalističkog rasta i zanemarivanja okoliša. Svoje umjetničke narative Tadić gradi oko pitanja modernističkog nasljeđa, reinterpretacije povijesti i njezinih tragova u svakodnevnom životu. Njegovi radovi najčešće osciliraju između slike, objekta, kolaža, fotografije, crteža i instalacije. Istovremeno spajaju zvuk, sliku i crtež, ali i pronađene, prerađene ili izrađene objekte. Sve ovo su riječi Ane Dević na novu izložbu radova Marka Tadića Playing a Role, koji su nastajali u proteklih godinu dana. Dosta su različitog karaktera, i od razglednica do printova, papira, crteža, kolaža na starim papirima. Onako jedan miks, ali interesantno što smo sagradili ovaj display na kojem su izloženi radovi od ploča koje su već bile u galeriji, tako da smo reciklirali ove materijale.
Radovi pokazuju interes autora prema arhivima. Pa to je ono u mom radu već dugo vremena sve ove tu elementi koje vidimo, tako da je ovo samo jedno kao nastavak tih mojih interesa prema bavljenju sa arhivima, sam prema modernizmu, prema arhitekturi, tako dalje. Posjetiteljima mogu biti zanimljivi drugačija postava izložbe i razglednice Splita. Pa ima nekoliko razglednica Splita na koje sam intervenirao, ali mislim prvenstveno i samo ove postave izložbe sa ovim meandrom oko kojih publika hoda, u biti i otkriva te radove. Najupečatljivija i najveća izložena fotografija prikazuje dio Velesajma u Zagrebu. Vidimo kineski paviljon gore, a ovo ispred je sajam traktora. I to je iz serije od 4 rada koji su bili izlagani na izložbi u Zagrebu ovo ljeto na Dig Roadu, kurirano od strane VHV-a. I ovo su na to sam ja intervenirao sa uljanim pastelama, sa svojim nekim crtežima i reinterpretacijama kao nekakve moguće prošlosti, sadašnjosti ili budućnosti. Tadić je zadovoljan sa brojem izložbi u prošloj godini. Mislim, ritm, to su neke amplitude koje idu, nekad malo ima više izložbi, nekad manje, ali praksa umjetnička je nekako protkana kroz sve te elemente, znači radio animaciju ili radio na fakultetu ili radio ove slike, crteže, kolaže i tako dalje, to je sve u biti, ja ne vidim da tu isto staje ili prestaje pa nastavlja se, nego to je sve kao jedna linija. Izložba će biti otvorena mjesec dana, a iduća putuje u Italiju. Izložba u Torinu, sada u 5. mjesecu u Pavu muzeju i nakon toga 12.6. u MSU u Zagrebu u ateljeu Kožarić. Ravnatelj kulturne ustanove Galerija Kula Duje Mrduljaš ističe da je ponosan sa radom galerije, te da je postala centrom značajnih događaja. Mogu samo spomenuti Ugor Ondinona koji je jedan od najvećih kipara današnjice. To smo završili sa prošlom godinom i u biti ova godina slavi 30 godina postojanja ove ustanove. Također mi je drago što počinjemo sa izložbom Marka Tadića, zatim imamo izložbu Miroslava Balke, jednog velikog poljskog umjetnika, Monika Bonavecini, talijanska umjetnika i za kraj godine imamo Lanu Stojićević. U svakom slučaju radimo 4 izložbe godišnje i mislim i orijentirani smo na međunarodni program. Znači mi smo međunarodna ustanova koja ima međunarodni program i s time se veoma ponosim. Kao Arsen, kao Tin, kao Oliver. Riječi su Siniše Vukovića za našega Igora Mandića. A kako je večer posvećena njemu izgledala, pogledajmo u idućem prilogu. Povodom druge obljetnice smrti književnog kritičara, eseista, kolumnista i polemičara Igora Mandića, održana je književna večer njemu u čast. O njegovom liku i djelu govorili su Boris Dežulović, Ante Tomić i Siniša Vuković. Siniša je istakao da su Igora Mandića najbolje opisivali cinizam, ironija i sarkazam. Igor Mandić je posebna pojava bila i ostala u hrvatskoj kulturi, neko će reći u jugoslavenskoj kulturi, mi ćemo reći u hrvatskoj kulturi koja ima široki odsjek, odsjaj dokle god dopiru štokavska razumljivost. Ja bih volio za Igora kazati da je os abscisa i os ordinata njegovoga djelovanja bila s jedne strane oblak s kojega je on gledao na sve kao cinik, ironik i sarkastik, kao akronim CIS, kao povišeni ton C. C dur je osnovni tonalitet po kojem se svi ostali ravnaju. Igor Mandić je bio glazbeni kritičar, jako je dobro poznavao glazbu, tako da mi se sviđa ta neka asocijacija koja bi mogla ići u tom pravcu, a s druge strane ova os abscisa bi mogla biti njegova, kako je on to govorio, preuranjena lektira. On je bio na vrijeme začaran sa Zigmundom Freudom i sa Miroslavom Krlešom i on je na toj jednoj liniji uspostavio svoj svjetonazor, svoje kritičko pero i onaj jedan nepotkupljivi kritički moment kojem nije se moglo podvaliti nekakvu falšu, nekakvu
umjetnu tvorevinu. Igor je bio onaj, a vidimo to i po večerašnjem odzivu, a vidimo i to po reakcijama na njegovo ime i na njegove knjige. Vidimo da je bio u pravu uvijek i da je slijedio svoju liniju od koje nije htio i nije mogao zbog svojih kriterija odustati. I evo, mi večeras u Splitu u povodu druge obljetnice njegovog odlaska upriličili smo ovu jednu lijepu svečanost. Došla je i njegova udovica Slavica, njegova cjeloživotna supruga i partnerica koja je u mnogome utjecala i na njegovo djelo i na njegov rad i na njegovo sve. Dežulović je ponio knjige u kojima su bili citati podcrtani od novinara, Vjesnika i Slobodne Dalmacije, te ih pročitao smatrajući kako autori poput Bodina i Tome Akvinskog opisuju njegov duh i osobnost. Pa znaš kako, to ću ispričati večeras i to pričam svaki put. Igor Mandić je rođen 20.11.1939. Ja sam rođen u dan tačno 25 godina poslije 20.11.1964. Igor Mandić se oženija 68. ja 25 godina poslije, dobija je čer jedinicu 69. ja 25 godina poslije. Završio je fakultet 68. ja 25 godina kasnije, tačno u dan i na kraju 17. travnja 1968. je napisao svoj prvi notes u Vjesniku, 17. travnja 1993. tačno 25 godina kasnije smo utemeljili Feral Tribune. Nas dili u dan tačno 25 godina i to je jedna biološka generacija, jel, onako kolokvijalno, tako da sam sebi stavio nekako u jedan ambiciozan zadatak biti kao učenik Mandićev i pronijeti dalje taj duh slobode, duh razmišljanja svojom glavom. Ne mogu nikad biti kao učitelj, ali se trudim. Među posjetiteljima bio je novinar Ivica Ivanišević, koji Mandića smatra jedinstvenom, unikatnom i nenadogradivom pojavom u hrvatskoj kulturi. Jer on je s jedne strane proizvodio toliku količinu intelektualne robe koju nekoliko fakulteta ne bi uspjelo proizvesti, koje je našim čitateljima neke, čak i filozofske škole, ako hoćete, neke mislioce predstavio. Ko bi kod nas znao za Maršala McLuhana, za Baudrillarda, za koje kakve druge autore o kojima smo prvu informaciju stjecali, bar moja generacija, iz tekstova Igora Mandića. On je zapravo na neki način bio kroničar kulture i elitne i popularne druge polovice 20. stoljeća i, hvala Bogu, prvih dekada trećega milenija. Briljantan pisac sa nevjerojatnom strastvenom žicom, čiji ste tekst prepoznali u trećem uretku, vam je već bilo jasno da je to tekst Igora Mandića i da nitko ni sličan tekst tome ne može napisati. Prava je tragedija, mislim, ajde, nije baš umro u prvoj mladosti, ali je sve jedno, njegova me smrt baš strašno pogodila, jer to je čovjek kojega ne možete umnožiti, čijeg nasljednika ne možete odgojiti. Onoga časa kad je on otišao, otišla su silni potencijali cijele nekulture. Oduvijek je plivao kontra struje. Koji je na neki način otpadnik od kulture, pa onda se ne može čovjek ni žali što je cijelo vrijeme bio na marginama te kulture. Njega se nije moglo uliti u mainstream jer bi ga se onda osakatilo. On je takav kakav je bio kontra većine. On je bio uvijek spreman na svađu i polemiku. Ne bih rekao svađu, ali polemiku svakako. Ali. Tako da, naravno da ga se u institucionalnom smislu mu se niko ni na čemu nije odužio. Ali onaj dug koji je stoji svima nama koji smo bili njegova publika i ostajemo njegova publika, to su knjige kojima ću se ja uvijek vraćati. Igor je promijenio načine pisanja književne kritike. Ako je promijenio način na koji se do tada pisalo o popularnoj kulturi, o trivialnoj kulturi, uveo je kao važnu, značajnu temu u srednjestrujaške medije, koji je naravno volio napraviti polemiku, barufu, i u tom smislu je uvijek unosio jedan po meni zdravi pozitivni nemir u ovu kulturu i mislim da on stvarno velikan hrvatskog novinarstva. Bio je isti kako u javnom, tako i u privatnom životu. Pa bio je sličan onome u javnom diskursu, stvarno. To znači da svi pretpostavljaju kakav je bio. Takav je bio i za po kući, kao i za na van. Ništa posebno. Sa suprugom je proveo 57 godina života.
s obzirom sam ja bila kod kuće kao i on, jer on isto nije odlazio od kuće raditi, nego je pisao kod kuće i tako smo mi provodili 57. godišnji život, stvarno. Slično su dijelili u svim društvenim, socijalnim, političkim, ideološkim pitanjima. Znate što je sve, ja to sumnjam da su to ljudi došli ovako na večer na izlazak, nema veze. Zahvalna sam, ali specijalno sam ponosna što su njegovi cijenjeni kolege koje on strašno volio i bio bi on... Nije nikada za života očekivao da će išta poslije smrti ono biti obilježen, a kamoli tako brzo. Književne večeri postale su uobičajen događaj svakog mjeseca. Evo je već četvrti mjesec za redom. Moram priznati da mi je nekako meni osobno najdraža večer. To je večer posvećena Igoru Mandiću povodom njegove druge godišnjice smrti. Biće Ante Tomić, Boro Dežulović, Siniša Vuković, zapravo kao neko ko organizira i vuče ovaj projekt, a posebna gošća je Slavica Mandić, tako da mi je iznimno drago. Eto, Bajamont je pun i stvarno očekujem da će biti vrlo ugodno i da će ljudima biti drago što su došli. Uz oduševljenje velikog broja posjetitelja, uspješno je prošla još jedna književna večer. A Siniša Vuković pozvao je goste na iduće druženje već 10. travnja, kada je rođena naša čuvena književnica Vesna Parun. Cijenjeni gledatelji, hvala na još jednoj pozornosti, a mi se vidimo u idućem kulturnom kalendaru. Srdačan pozdrav!